Pozdrav svima, dobrodošli na 4. čas solfeđa 5. razreda. Danas ćemo utvrđivati ritam koji smo radili prošli čas, a to je narodni ritam, trosložni mješoviti ritam, gdje taktiramo na 3. Pa da ponovimo. Ako taktiramo na 3 i trodijel na prvom taktovom dijelu, to će biti prva i druga treća. A ako je trodijel na drugom taktovom dijelu, bit će prva, druga i treća. Ako je trodijel na trećem taktovom dijelu, brojat ćemo prva, druga, treća. Kod narodnog ritma, naravno, vezano je za narodne melodije, narodne pjesme. Pa ćemo danas da otpjevamo još jednu starogradsku ili narodnu pjesmu narodni ritam je karakterističan za makedonsku narodnu muziku, za bugarsku narodnu muziku, za jug Srbije i vrlo je karakteristično da u njihovim pjesmama se pojavljuje taj trosložni mješoviti ritam. Vaš zadatak će biti da možda na YouTube-u pustite sebi neke makedonske ili bugarske pjesme i da prepoznate da li imaju taj narodni trosložni ritam. Recimo, pjesma Makedonsko devojče, da prepoznate na kojem taktovom dijelu je trodijel. Da sami sebe negdje, da pokušate da taktirate i da pratite na kojem taktovom dijelu je taj trodijel. Ima jako puno, pogotovo makedonskih i bugarskih pjesama koje sadrže taj trosložni mješoviti ritam. Mi ćemo danas na strani 38 da otpjevamo jednu narodnu tu pjesmu sa trosložnim narodnim ritmom. Zove se Eleno Kerko. Ako pogledate, trodijel je na prvom taktovom dijelu i brojat ćemo prva i druga, treća. Jako je važno oštro taktiranje. Prva i druga, treća, prva i druga, treća. Da pronađete na YouTube-u još neku narodnu makedonsku pjesmu i da prepoznate na kojem taktovom dijelu je trodijel. A sada ću vas zamoliti da otvorite stranicu broj 41, gdje ćemo opet da kucamo sa dvije ruke ritmičke vježbe koje su zadane. Primjer broj 67 na strani broj 41. Je vježbica, ako pogledate, na kojem taktovom dijelu je trodijel. Iznad vježbice stoji šema 3+2+2. A da li je to tako? Nije. Trodijel je u ovoj vježbici na trećem taktovom dijelu. Pa da bi vam bilo jednostavnije i lakše, uvijek taj trodijel sebi negdje zaokružite da vizualno možete lakše da pratite vježbu. Kucat ćemo s dvije ruke. Vrlo je važno jasno
brojanje na glas. Prva, druga, treća i prva, druga, treća i prva, druga, treća i prva, druga, treća. Prva, druga, treća i prva, druga, treća. Prva, druga, treća i prva, druga, treća i prva, druga, treća i prva, druga, treća. Ovaj primjer ćete vježbati za kucanje. 68. vježbicu također važno da pogledate. Ako vidite šemu iznad vježbice, stoji 2 plus 3 plus 2. A da li je to tako, pregledat ćete i primijetit ćete da se šema poklapa sa vježbicom. Pa povedite računa, brojat ćemo prva, druga i treća. Idemo. Prva, druga i treća, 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 prva, druga i treća. Naredni primjer, broj 69, je dio vježbice koja je inače napisana i objavljena u knjizi Solfeđeritom, profesorica Zorislava Vasiljević. Prvo ćemo vježbicu kucati sa 2 ruke, pa ćemo onda naučiti i čitati. Pa izvolite. Trodjel je, kao što vidimo, na 3. taktovom dijelu. Ovdje ćete povesti računa o ovim ligaturama. Prva, druga, treća i prva, druga, treća. Prva, druga, treća i prva, druga, treća. I prva, druga, treća i prva, druga, treća. Prva, druga, treća i prva, druga, treća i prva, druga, treća i prva, druga, treća. Ovaj primjer ćemo i čitati sa 2 ruke, pa će to biti ovako. Prva, druga, treća i prva, druga, treća. Sol, re, do, re, mi, fa, re, mi. Fa, sol, la, fa, mi, re, do, fa, mi, re. Mi, sol, la, si, do, mi, sol, la, si, do. Mi, sol, la, si, do, re, do, si. Ova 3 primjera na stranici broj 41 vježbe ćete kucati i čitati ovako kao što je zapisano. A vaš domaći zadatak, pored ove 3 vježbice, nalazi se u knjizi Solfeđerita na stranici broj 116 i tu je primjer 201. Vježba ćete kucati i čitati. Prvo kucati, pa onda čitati. A za sve nedoumice, ako imate bilo kakve nedoumice, kontaktirat ćete vaše profesor Solfeđa. Hvala, vidimo se!